Lijep vam pozdrav cijenjeni gledatelji Sportske televizije. Pred nama je prvi izravni prijenos utakmica Vaterpolskog prvenstva Hrvatske u 2023. godini slikom u Rijeci, gdje u devetom kolu igraju Primorje, Erste Banka i Jug Adriatic Osiguranje. Riječ je o dvoboju četvrte i druge momčadi na prvenstvenoj ljestvici, jednom od dva derbija ovog devetog kola, ujedno i posljednjeg u prvom dijelu natjecanja. Naime, nakon današnjih pet utakmica, liga se dijeli na dva dijela. Slobodno ih možemo nazvati ligom za prvaka i ligom za opstanak. Primorje i Jug sigurni su u ligi za prvaka. Riječani nakon 8 kola imaju 18 bodova, Dubrovčani su osvojili 22 boda, koliko i prvoplasirani splitski Jadran. Naravno, Jug danas nakon tridi želi s pobjedu s kojom bi ostao na vrhu, a Primorje će pokušati iznenaditi goste i razveseliti svoje navijače, što će biti ovako dosta težak posao jer gosti Dubrovnika stigli su u vrlo jakoj postavi ovdje na Kantridu. Tu nam je sastav Primorja, vratari su s brojem 1 Mauro Ivan Čubranić i broj 13 Mauro Dipić. Trener Igor Hinić na raspolaganju ima igrače Babić, Terile, Dujmić, Brubnjak, Brguljan, Niko Čubranić, Karlo Babić, Duje Tomić, Petar Muslim, Fabio Kripa, Viktor Tončinić, Mauro Dipić i Gabriel Burburan. Dosta mlada postava, nekoliko naravno iskusnih imena dobro poznatih vaterpolskoj javnosti. Na drugoj strani vrlo jaka sastav koji je doveo Vjekoslav Kobeščak bez centra Gorana Grgurevića, ali tu su vratari Toni Popadić i Ivan Jurišić, zatim Ivuša Burđelez, Loren Fatović, Hrvoje Zvono, Maro Joković, Ivan Vukojević, Matijas Biljaka, Franko Lazić, Filip Kržić, Konstantinos Kakaris, Patrik Holak, Marko Žuvela, Ivan Jurišić i Toni Mozara. Dakle, vrlo jak sastav, po čemu možemo zaključiti da će Dubrovčani biti puno bliže pobjedi. Tu su nam naravno i suci Bruno Šketelj iz Zagreba i Tomislav Copić iz Šibenika. Dijelit će pravdu danas u drugom dvoboju devetog kola prvenstva Hrvatske. Jedna utakmica je već završena. Solaris je u Šibeniku savladao KPK iz Korčule 20-6. Večeras se igra drugi današnji derbi, dvoboj između splitskog Jadrana i Zagrebačke Mladosti u 19.45, a još igraju mini splitski derbi Mornar Pošku 18 sati te Zadar protiv Medveščaka u 18:30. Kao što sam rekao, momčad Juga u jakom sastavu počinje ovu utakmicu i odmah osvajaju gosti loptu, prvi napad za Dubrovčane. Kreću preko desne strane da vidimo može li momčad Primorja odgovoriti o jakoj postavi koja je stigla na Kantridu. Jeko Kobeščak je u najavi utakmice priznao kako mu je prioritet utakmica Lige prvaka protiv Sabadela, ali po onom što vidimo u bazenu, danas Jug dolazi ovdje riješiti utakmicu. Riješiti pobjedom ovaj dvoboj, vidjet ćemo hoće li tome uspjeti. Prvi napad gostiju nije bio uspješan, sada pokušaj Riječana. Lopta na 2 metra, prekršaj je. Bliži se kraj napada, nemaju rješenje domaći, morati će ići šut izvana. Dobar šut Greda, nastavlja se napad za Primorje. Kasterile je dobro tu kao Kasterile, mladi Nizozemac, pojačanje Primorja ove sezone. Opet lopta na 2 metra. Još jedan ipak prekršaj u napadu, izgubljena lopta. Kažu suci da se pliva dalje. Brojem 10 Petar Muslim, iskusni Muslim, kapetan Primorja. Napravio prekršaj u napadu, odmah na drugoj strani uzvraćaju sada jugaši. Odlična akcija, ali spreman je za to Mauro Ivan Čubranić. Dobro izašao s vrata, spriječio vodstvo Juga, nastavlja se napad
Primorja. Brojem 10 prijetio je Konstantinos Kakaris, grčki centar u redovima Dubrovčana. Opet pokušaj na 2 metra, baca kapicu, sada Muslim, čini mi se da izgubljena još jedna lopta. 2 minute igre su iza nas, nakon 3D, promjena rezultata nema, Franko Lazić s loptom, Lazić, dobra dijagonala prema iskusnom Mari Jokoviću, Joković sada gleda gdje su njegovi suigrači. Dugo mahanje. I dobra obrambena reakcija domaćih, spriječili su protok lopte prema centru. Još jednom neuspješan napad Juga, dobar početak Primorja, dobro su u nekoliko navrata osujetili pokušaje favoriziranih gostiju iz Dubrovnika. Znate i sami, Jug ove sezone već 2 trofeja, najprije Superkup, prvi Superkup u povijesti Hrvatske, a zatim i Kup u prosincu uvjerljivo u finalu s 10-5 protiv najvećeg rivala Jadrana. Sada pokušaj Primorja koji završava na vratnici, malo bloka, nema ni tu pogotka. Tu kao je iskusni Darko Brguljan, glavni organizator igre Primorjaša, nekadašnji reprezentativac Crne Gore. Dobra akcija Juga i na 2 metra i to je pogodak. Konstantinos Kakaris, presnažanje Kakaris za svoje čuvare, rješava ovu situaciju ispred Čubranića. Asistenciju pišemo Marijokoviću. Kakaris se izborio za poziciju, Čubranić spustio ruke, a Kakaris bez da gleda prema vratima samo pogurnuo loptu pored njegovih ruku i to je prvi gol na utakmici. Jug nakon 3 minute i 17 sekundi igre vodi 1-0. Naravno sada malo promjena, nije ih bilo od početka, žestok ritam, nekoliko promašaja na jednoj i na drugoj strani i odmah trebaju igrači uhvatiti predak. Nastavlja se utakmica, Jug očekivano otvara dvoboj vodstvom i odmah visoki pressing gostiju. Toni Mozara, Vladi Mozara, visoko napada Primorjaše i oduzeli su tu loptu Jugaši. Novi je njihov napad. Jeko Kubeščak je pred utakmicu govorio da ne očekuje baš nekakvu briljantnu igru svoje momčad, jer iza njih je, iza svih klubova u Hrvatskoj je prvenstvena stanka zbog blagdana. Neki igrači su bili u reprezentaciji. Dosta momčad ima problema sa gripom i bolestima, tako da u ovom prvom kolu vjerojatno ne treba očekivati nekakvu rapsodiju od waterpola, barem po mišljenju Vijeke Kubeščaka. Vidimo to i sada, njegova momčad još jednom griješi u napadu i prigoda za Primorje, ali brani to Popadić. Popadić spreman na šut Brguljana. Dobra obrana. Poznaju se vrlo dobro, naravno, Brguljan i Popadić. Ide napad Primorja. Lopta prema centru. 3 igrača Juga na jednom igraču Primorja. Ishod je jasan. Izgubljena lopta, Popadić šalje u napad svoje suigrače. Opet preko Lazića. Lazić je taj koji organizira početne napade. Početak napada, naravno, sada Joković prema desnoj strani na 2 metra, isključenje, igrač više, prilika za Jug da poveća vodstvo. Ipak sada jedno neprecizno dodavanje, vrijeme curi, morat će ići u brzu realizaciju
Gosti odlično su to odradili, krasna asistencija, zaboravila je obrana Primorja, igrača na vratnici, Kakaris još jednom, samo lagano prebacuje loptu u mrežu. Konstantinos Kakaris, ne smije ga se ostaviti ovako nečuvano, gol će to sigurno kvalitetno riješiti reprezentativac Grčke koji je stigao iz Olimpijakosa, već druga njegova sezona u Gružu. Dva prema nula, vodstvo je Juga u prvoj četvrtini dvoboja devetog kola prvenstva Hrvatske u vaterpolu. Završnog kola ovog prvog dijela nakon ovog dvoboja liga se dijeli na dvije lige, ligu za prvaka i ligu za opstanak, kako ih tako nazvati, u kojoj će momčadi odigrati još četiri kola, a onda slijedi i doigravanje. Odmah sada na drugoj strani prigoda s igračem više za Primorje, ali gusta je obrana Juga, da vidimo, prolazi taj šut, krasno, nije uspio Toni Popadić zatvoriti svoju lijevu stranu. Brojem 3 Kaster Ile smanjuje vodstvo Juga, te Rile ljevak u redovima Primorja, njegov 10. gol u prvenstvu ove sezone. Pronašao je negdje put pored guste obrane Juga. Zadovoljan mora biti Igor Hinić s ovom reakcijom njegove momčadi s igračem više. 2 minute i 20 sekundi do kraja prve četvrtine. 2-1 vodstvo Juga. Opet lopta prema centru. Sada nije uspio primiti igrač Juga. Pokupio je mladi vratar Čubranić. Ide napad. Novi napad za Primorje. Dosta plivanja od strane domaćih. Dva igrača su ušla na 3 metra od vrata. Pokušaj, naravno, prihvatio je loptu na trenutak. Ipak iz svega, kažu suci, nema prekršaja. Igra se dalje. Muslim, čini mi se, nije uspio pronaći onaj milimetar prostora da prođe pored obrane Jugaša, koji sada imaju višak na drugoj strani. Stigao se ipak vratiti igrač Primorja. Ide šut Greda. Novi je napad za Jug. Bližimo se posljednjoj minuti prve četvrtine. Još jednom spava obrana Primorja. Krasna akcija gostiju iz Dubrovnika. Uplivavanje u prazan prostor. Rješava tu situaciju Loren Fatović. Dobro poznato ime u redovima dubrovačke momčadi, njihov kapetan, njegov prvi gol na utakmici. Fatović ove sezone nije previše igrao u domaćem prvenstvu. Jug ima tu priliku da odmara neke igrače kada igra protiv kvalitetom loših protivnika. Fatovićeva peta utakmica u prvenstvu Hrvatske, ukupno 6. gol za 26-godišnjeg reprezentativca Hrvatske. Naravno, zlatnog sa Europskog prvenstva u Splitu iz rujna prošle godine. Posljednja minuta prve četvrtine upravo započinje. Opet dobra lopta prema centru, ali udvajanje stalno igrača Juga prema centru domaćih. Još jednom to uzimaju igrači Vijeke Kobeščaka. Ide sada šut i lopta završava u vanjskom dijelu mreže. Nije to uspio dobro odraditi do kraja Filip Kržić. Htio iznenaditi Čubranića. Nije mu pošlo za rukom. Uzvraća na drugoj strani Primorje. Brguljan, Brguljan. Krasno dodavanje, ali Popadić je spreman. Brguljan vrlo iskusan, sve vidi u bazenu. Dobro dodavanje na 2 metra. Popadić je obranio. Pokušaj Nike Čubranića, drugog brata Čubranića, suci su pokazali
da je to Peterac, isključenje za Kržića, skrivio je Peterac, očito pod prekršajem Čubranić, prilika za Primorje da smanji rezultat, ali nema pogotka. Greda se ispriječila, lopta od vode u Gredu, nije to uspio Tin Brubnjak pogoditi, nije uspio smanjiti rezultat. Prvi strijelac prvenstva Hrvatske, Tin Brubnjak, njegovih 28 golova u dosadašnjih 8 kola. Sada još jednom dobro uplivavanje Jugaša, još jednom neopreznost u obrani Primorja, jeftin pogodak 4 sekunde prije kraja. Toni Mozara, mladi Toni Mozara, koristi pogrešku obrane, zabija svoj prvi gol. Odlaze gosti na 4-1. Tako to ide. Nekoliko sekundi ranije Brubnjak nije iskoristio Peterac za priključak na minus 1. Odmah na drugoj strani u posljednjem napadu prve četvrtine. Mozara uplivava na vratnicu iza leđa svojih čuvara i lagano pogađa mrežu pored Čubranića. Jedan od pet šut Primorja, 4 od 7 Juga. Jedan Peterac neiskorišten, dvije obrane naravno ima Popadić, ali ova rubrika izgubljenih lopti sve pokazuje. 6 izgubljenih lopti za igrače Primorja, uglavnom su to bile lopte koje su išle na centra kada bi Jugaše odvajali ili utrajali čak domaće centre i uzimale lopte. Nije Dubrovačka momčad odigrala previše tečno u napadu, bilo je tu i nekoliko pogrešaka, ali u završnici ove prve četvrtine krasna dodavanja, dobro plivanje Jugaša i rezultat odlazi na njihovu stranu po očekivanjima, kažem, unatoč tom stanju na tablici gdje je Primorje četvrto. Činjenica je da u hrvatskom vaterpolu splitski Jadran i dubrovački Jug su bolji od ostatka lige. Nominalno Jug, po onom što je pokazao ove sezone, prva momčad u Hrvatskoj. Ponovit ću još jednom, osvojen kup u prosincu na Final Fouru u Zagrebu, uvjerljivo 10-5 protiv Jadrana u finalu. Prije toga prvi super kup igran u Zadru sredinom studenog, također pripao braniteljima naslova prvaka Hrvatske, momčadi dubrovačkog Juga, naravno najtrofejnijeg hrvatskog vaterpolskog kluba, koji je došao do impresivne brojke od 68 velikih trofeja u svojoj povijesti. Zbilja kapa dolje Jugašima, koji sada započinju drugu četvrtinu. Da vidimo plivanje Mozare. Mozara opet vrlo brz, osigurava napad za momčad u plavim kapicama. Jug vodi 4-1, ima priliku brzo riješiti ovu utakmicu. Dobro uplivavanje na 2 metra, ide to isključenje. Broj 12. Isključenje Viktor Tomčinić, a odmah to kažnjavaju gosti. 5-1. Maro Joković, koliko je god u karijeri postigao pogodaka na ovaj način, to je teško izbrojiti. Brzo iskorišteno. Ova situacija s igračem više, prebačaj sa sredine na Jokovićevu lijevu ruku, on odmah bez okljevanja, pored mladog Maura Čubranića. Povećava prednost Jugaša, sada još jedan prekršaj u napadu, još jedna izgubljena lopta Primorja, ide kontra. Opet dobro plivanje Dubrovčana, moraju se povući Brguljan i društvo pred vrata Čubranića. Ipak neće biti akcije prema 2 metra, barem za ovaj trenutak.
i prekršaj u napadu. Čuo se zvižduk sudca. Žuvela se u borbi za poziciju, očito poslužio prekršajem. Izgubljena lopta Jugaša, ide Primorje u svoj napad. 5-1. U drugoj smo minuti druge četvrtine. Opet lopta na centra i sada isključenje kod gostiju. Izvan igre mora Mozara. Prilika za Primorje s igračem više. Da vidimo pokušaje kojeg su pročitali gosti. Nije to bilo najbolje izrađeno. Lopta skinuta s ruke. Pliva se brzo na drugu stranu, ali neće to dugo trajati. Prekršaj u napadu. Prvo je zvono, je bio s loptom, morao je ostaviti sa strane. Netko od suigrača je napravio prekršaj u napadu, kažu suci. Još jedna izgubljena lopta Juga, opet pokušaj prema centru Primorjaša, Riječana, ni to ne prolazi. Mijenjaju jedan i drugi trener. Dosta je ovako jak ritam u drugoj četvrtini, 5-1, kažem, vodstvo Juga. Dobar šut, dodirnuo je tu loptu Čubranić, poslije toga ona završila na vratnici, nema pogotka. Ne dopuštaju Jugaši uopće domaćima da postave napad, dugo vremena Primorje gubi u izgradnji napada i sada još jedna izgubljena lopta, tako je. Imali kontre, čini se da imaju višak gosti, Joković prosljeđuje loptu u napad, 2-1 je situacija, čista situacija i brani to Čubranić, krasno Čubranić, izvio se iz vode, podignuo ruke, dobro obranio, dao priliku svojoj momčadi da sada oni uzvrate u kontranapadu, ali plivaju Jugaši odlično, ide šut iz daljine, dodirao je neko od igrača Juga tu loptu ili ipak ne, prosvjeduju Primorjaši, ostaje odluka sudaca, daje napad za Jug, opet na širokom prostoru, na cijelom bazenu se igra dosta plivanja, malo rastrgana igra, nije ništa postavljeno u napadu, kontra na kontru, ipak uspjeli su se vratiti domaći. Velika je borba pred vratima i morao ići šut kojeg Čubranić bez problema zaustavlja i sada on odmah baca kontru. 2-2 je tu situacija, stići će Jugaši to zatvoriti. Puno plivanja u posljednjih minutu, minutu i pol. Jedan veliki promašaj gostiju u čistoj kontri. Nova velika borba za loptu. Sviranje prekršaj, ali vrijeme za napad curi. Morati će ići šut, ide šut. Lopta završava pored vratnice. Popadić ima priliku pokrenuti novi napad. Petar Muslim morao je potegnuti to jer je vrijeme za napad curilo. Prošla je polovica druge četvrtine. Jug na kantridi vodi 5-1. I sada još jedan snažan šut koji od grede ide izvan bazena. Čuje se zvižduk sudca. Traže suci loptu. Zaustavljeno je vrijeme. Nekoliko zanimljivih minuta, moram reći, na kantridi. Isključenje Toni Mozara. Igor Kinić pozvao minutu odmora da malo primiri svoju momčad. Ušlo se u igru Vabank na jednoj i na drugoj strani.
puno plivanja, naravno i velika energetska potrošnja. Pomalo odmora jednima i drugima neće škoditi. Primorjaši su na konzultacijama s Kinićem. Igrači Juga u bazenu znaju što im je činiti kada je u pitanju obrana s igračem manje. Drugo isključenje Tonija Mozare, ukupno četvrto za Jug, 3,5 minute do kraja druge četvrtine dvoboja devetog kola prvenstva Hrvatske. Vijeko Kubeščak vjerojatno nezadovoljan igrom u određenim trenucima, njegova momčad apsolutno kontrolira utakmicu, ima tu i lijepih poteza, ali ima i pogrešaka. A za nekoliko dana Jugaši igraju protiv Sabadela, vrlo važnu utakmicu Lige prvaka. Dobra sada akcija s igračem više, krasno od strane domaćih. Popadić nije uspio zatvoriti taj šut. Petar Muslim, iskusni Muslim, smanjuje rezultat na 2:5. 34-godišnji Muslim, nekadašnji reprezentativac Hrvatske, pronašao je put do mreže pored Popadića. Popadić dodirnuo tu loptu, ali nije uspio zaustaviti. Muslim smanjuje na 3 gola za ostatka. Njegov 8. gol u prvenstvu. Pokušaj u obrani sada kratkog pritiska Primorja, zatim se vraćaju u zonu, zatvaraju pristup prema centru, ide šuti, dobar je blok, krasan blok. Dobre reakcije Primorja, bore se momci Igora Hinića svim snagama, sada isključenje. Kakaris je presnažan, mladi Karlo Babić napravio isključenje, igrač više za goste. Brz protok lopte i krasan pogodak. Krasan pogodak, nekoliko brzih dodavanja i onda bomba sa 6-7 metara Marko Žuvela. Pronalazi put do mreže. Kada lopta ide ovako brzo, onda tu teško obrana može nešto napraviti. Čubranić nije uspio zatvoriti svoju desnu stranu. Vraćaju gosti prednost od 4 gola. 6:2. Vodstvo Juga na Kantridi. Opet pokušaj na 2 metra i iznuđeno isključenje. Nova prilika za Primorje, isključenje Ivuša Burđelez, mladi Burđelez, vrlo snažni momak. Primorje sada pokušava brzo odigrati to, ali Toni Popadić je s razlogom zlatni s evropskog prvenstva iz Splita, zatvorio svoj bliži kut, krasno obranio. Spriječio Primorje da se vrati na minus 3. Ide napad Juga. Dobra sada obrambena reakcija Primorjaša. Spriječili da lopta dođe do 2 metra. Minuta i pol do kraja druge četvrtine. 6:2. Nastavlja se napad Primorja Erste Banke. Da vidimo, lopta na 2 metra. Još jednom pokušaj šraubom, sada krasno, ali Popadić je spreman na to. Upisuje svoju novu obranu, četvrtu. Muslim je taj koji najviše prijeti iz redova Primorja, sada je pokušao šraubom, bilo je to lijepo, ali nedovoljno snažno i precizno da bi iznenadio Popadića. Ušli smo u posljednju minutu druge četvrtine. Šut koji Brguljan
čini mi se rukom odbija preko grede. Dobra reakcija crnogorskog igrača, iskusnog Brguljana. Loren Fatović je potegnuo. Pokušaj Primorja. Sama je završnica druge četvrtine. Da vidimo mogu li iz ove gužve domaći nešto izvući. Spustila se sasvim obrana Juga pred Popadića. Udvojili Muslima i naravno da Popadić lako kupi tu loptu. Nije to bio presnažan šut Fabija Krippe, 19-godišnjeg Talijana u redovima Primorja. Posljednje su sekunde druge četvrtine, ima priliku Jug. Da vidimo hoće li uspjeti prevariti, hoće. To je pogodak. 7-2, kao i u prvoj četvrtini, zaspala je obrana Primorja. Ivan Vukojević, prvi njegov gol danas. Vukojević, prvi strijelac Juga u domaćem prvenstvu. Ovo mu je 15. pogodak. 20-godišnji Vukojević se krasno izborio za prostor pored svog čuvara, prevario Čubranića. 7-2. Rezultat je nakon dvije četvrtine igre. Jug uvjerljivo na kantridi protiv Primorja. Dosta jaka postava Juga. Sasvim očekivano da rezultat bude na strani momčad iz Dubrovnika. Tek 18% je realizacija Primorjaša. 8 izgubljenih lopti. 5 obrana ima Toni Popadić. Dakle, sasvim realan rezultat u ovom trenutku. Bilo je tu pogrešaka s jedne i druge strane, ali prvenstvena stanka ostavila je traga sigurno i na momčadi Primorja i na momčadi Adriatic osiguranja. Poluvrijeme, mi idemo na kratak predak, pa se uskoro vraćamo na treću četvrtinu. Vraćamo se, cijenjeni gledatelji, na bazen na Kantridi. Primorje, Erste Banka protiv Juga Adriatic osiguranja u 9. kolu prvenstva Hrvatske. Vodstvo Dubrovčana 7-2, očekivano vodstvo favorita i Dubrovnika, branitelja naslova prvaka Hrvatske. U utakmici prvoj u 2023. godini što se tiče domaćeg prvenstva, posljednjoj u prvom krugu prvenstva nakon današnjeg dana. Liga se na neki način dijeli na dva dijela. 5 klubova će igrati takozvanu ligu za prvaka, 5 će igrati ligu za opstanak. Još 4 kola u toj ligi i nakon toga slijedi doigravanje. Mi se vraćamo naravno ovdje dvoboj na Kantridi. Dobro plivanje sada od strane Riječana. Prvi put da su uzeli loptu na početku četvrtine. U prve dvije četvrtine to je uspijevalo gostima. Obrana Juga je dobra, kvalitetna. Ono što ne zaustavi obrana, zaustavi Popadić koji je imao 5 obrana u prve dvije četvrtine. Nisu to bile ni neke preteške obrane jer su šutevi bili ovako pod pritiskom. Da vidimo sada Popadića, krasan pokušaj Terilea, ali ne prolazi taj udarac. Završava iznad vrata. Popadić odmah baca loptu u napad. Jug, potpuna kontrola nad ovom utakmicom. Nekoliko krasnih akcija uplivavanja, dodavanja na vratnice. Kakaris naravno pred vratima vrlo snažan, ne iznuđuje isključenja. Igrač više, isključen je Luka Babić, mladi Babić. Jedan od dvojice braće Babić u momčadi Primorja, a odmah to kažnjavaju gosti. Nema tu obrane, Čubranić je razočaran, ali nije stigao ni postaviti ruke, bio je to presnažan šut Franka Lazića. Lazić, njegov prvi gol danas. Još jedan hrvatski reprezentativac, igrač koji je ponikao u Zagrebu, igrao za Mladost i Medvešćak, njegov 13. gol
u prvenstvu odigrao je do sada 7 utakmica, dakle ovo mu je 8. nastup u domaćem prvenstvu. Povećava prednost. Gostujuće momčadi, 8-2. Da vidimo može li Primorje zaustaviti ovaj niz pogodaka gostiju. Velika borba pred vratima. Isključenje, naravno. Igrač više je za Primorje, isključen je Filip Kržić. Da vidimo sada akciju i krasan šut, bomba u kut. Petar Muslim, čini mi se. Tako je, Petar Muslim, najopasniji igrač domaćih u ovoj utakmici. Postiže svoj drugi gol. Imao je najviše pokušaja Muslim. Očito motiviran i odmoran nakon prvenstvene stanke. Dugo je mahao, pričekao da Popadić spusti ruke, onda pogodio snažno u kut. 8-3, vodstvo Juga. Muslim postiže svoj drugi pogodak na utakmici. Ukupno 9. u domaćem prvenstvu ove sezone. Igraju Primorjaši, Riječani, uspješno i u A1 regionalnoj ligi, drugom rangu regionalnog natjecanja. Sada Krasno Čubranić, dok ja pričam o regionalnoj ligi, u kojoj su momci Igora Hinića prvi s 5 pobjeda. Čekaju ih još 2 turnira, krajem siječnja u Splitu, zatim sredinom veljače u Beogradu. Čubranić je obranio šraubu igrača Juga. Prilika sada za Primorje da zapreti i vratnica. Odbila se lopta. Na kraju ostaje taj napad za Brguljana. Za Primorje. Curi vrijeme na satu za napad. Morati će ići šut. Sada je već lopta predaleko od Popadića. Na kraju od svega ništa. Morali su baciti tu loptu domaći u kut, plivati natrag u obranu kako ne bi sjevnula kontra momčadi iz Dubrovnika. A vidjeli smo da to Jugaši rade vrlo dobro. Joković razigrava Dubrovčane. 5 je minuta do kraja treće četvrtine. Zatvoreni odlično pristupi prema centru. Krasno u obrani. Riječani. Još jedna izgubljena lopta. Imali prilike za kontru. Dobro dodavanje Čubranića. Vraća se Jug u obranu, ali situacija je 4-3 potencijalno. Dobar prekršaj, pametan prekršaj gostiju. Ipak na kraju šut kojeg brani Popadić. Ili ipak ne. Da vidimo još jednom. Da, dodirno je to Popadić, jasno. Pokušao je Fabio Kripa, nije pogodio. Odmah na drugoj strani stiže kazna. Vidjeli smo to već 2 ili 3 puta na ovoj utakmici. Promaše domaći. Odmah ih kazne Dubrovčani. Ivan Vukojević. Čim je dobio malo prostora, Vukojević pronalazi put do mreže. Nije to bilo prave obrane, nije bilo pravog bloka za domaće. Vukojević, njegov drugi gol na utakmici, nastavlja dobru formu u domaćem prvenstvu. Vukojević, ukupno 16. gol 20-godišnjeg vanjskog igrača Juga Adriatic Osiguranja. Polovica je treće četvrtine, 9-3. Pokušaj sada na 2 metra, još jednom loptu prihvatio Muslim. Izvodio isključenje.
van Mora, Matijas Biljaka, još jedan reprezentativac Hrvatske u redovima Juga, prvo njegovo isključenje, lijepo dodavanje i prilika i krasan pogodak, krasna akcija, pljesak s tribina, kantri ide. Odlično su to odradili domaći Niko Čubranić, na kraju strijelac, dodavanje koje je djelovalo na trenutak riskantno od strane Kasa Terilea, ali bilo je perfektno, ostao je Čubranić sam, pogodio pored Popadića, lijep pogodak u svakom slučaju, lijepa akcija. Dvojice mladih igrača u redovima Primorja, Niko Čubranić, 19 godina, njegov 13. gol u prvenstvu. Kaster Ile je Nizozemac koji je tek godinu dana stariji, dakle lijepo je uvijek vidjeti mlade igrače da ovako efektno lijepo rješavaju situacije. Dobra sada akcija Jugaša, ali nije uspio to prihvatiti najbolje. Čini mi se da je tamo bio Lazić. Opet pokušaj na 2 metra i opet aktivna obrana Juga. Tri igrača se spuštaju na jednog protivnika, uzimaju loptu. Viču trener iz klupe Juga, druga, sam je ostao igrač gostiju, nije dobro primio loptu, na kraju svega izgubljena lopta Juga. Bila je to dobra prilika za novi pogodak Dubrovčana, ali nova pogreška. Ono čemu je Kobeščak u najavi utakmice pričao, Stanka će ostaviti traga, ali ova utakmica sigurno će dobro poslužiti njegovoj momčadi da se pripremi za Sabadell 11. siječnja u Gružu. Utakmica Lige prvaka u kojoj Jug dijeli peto mjesto na ljestvici grupe B, ima jednu pobjedu, jedan remi, dva poraza, dakle nužno mu je pobjeda da uđe, da se približi momčadima koji će se plasirati dalje. Međutim, četiri, Sabadell je na začelju ljestvice te grupe sa samo jednim remijem u četiri utakmice, dakle prilika je za Dubrovčane da dođu do pobjede. Nakon toga idući ispit u Ligi prvaka 21. siječnja, gostovanje kod mađarskog OSC Genesisa, također momčad koju bi Jugaši mogli pobijediti i tako učvrstiti i približiti se mjestu koje vodi u nastavak natjecanja u Ligi prvaka. Sada dobra obrana Juga, nije Primorje uspjelo posložiti ovaj napad, reakcija je s klupe Juga. Jeko Kobešak poziva minutu odmora, minuta je 34, su do kraja treće četvrtine. Kobešak poziva svoje igrače na dogovor, želi složiti akciju za pogodak da se mirnije uđe u završnicu, mada nekakve neizvjesnosti teško da može biti. 5 golova prednosti je veliki kapital za Jug koji je nedvojbeno kvalitetnija momčad od Primorja. Kobeščak daje priliku i mlađim igračima. Ima Dubrovnik, ima Jug, dubrovački klub, dosta potencijala. Burželec 17 godina, Zvono 19 godina, Vukojević 20 godina, momci koji imaju sve važniju ulogu. U momčadi vijeke Kobeščaka, naravno, ne treba i ne smije se zaboraviti Marko Žuvela koji je tek 21 godinom jedan od iskusnijih u momčadi Juga. Žuvela sjajan u reprezentaciji Hrvatske.
pred njim je definitivno velika karijera. Kakaris sada pokazuje svoju kvalitetu na 2 metra, iznuđuje novo isključenje, grčki centar, igrač više za Jug. Da vidimo tu akciju, dugo sada lopta kruži i dobra obrana, bravo za Maura Ivana Čumranića. Krasno je zatvorio svoj bliži kut, Lazić ga nije uspio prevariti. Na trenutak su gosti usporili napad, ipak je to bio Vukojević, ispričavam se, Vukojević brzi šut, ali Čumranić čita njegovu namjeru i sada na drugoj strani uzvraćaju domaći, ali još jednom odgovorna igra u obrani Juga, još jednom oduzeta lopta. Pola minute do kraja treće četvrtine, napad za Dubrovčane. Prekršaj u napadu, dok su se namještali, neće sada biti puno plivanja prema natrag, ima li vremena Primorje da iskoristi ovaj višak igrača, 4-3. Da vidimo, hoće li gosti ići u prekršaj, Brguljan ispada mu lopta s ruke, iznudio jest prekršaj, ali vrijeme curi, 8,5 sekundi do kraja, Brguljan mora na šut, to će Popadić obraniti. Teško je prevariti Tonija Popadića s tim šutem. Šesta njegova obrana. Reprezentativac Hrvatske pročitao namjeru Darka Brguljana. Popadić zatvorio svoj bliži kut. Čuva ovih 5 golova prednosti za Jug. Nakon 3 četvrtine utakmice na Kantridi. Utakmice 9. kola prvenstva. Ponovit ću još jednom, već su odigrali svoj dvoboj Šibenik i KPK, pobjeda Sunčanih 20-6. Tri utakmice igraju se kasnije, da vidimo malo i statistiku. 22% realizacija Primorja, naspram 45% realizacije Juga. Izgubljene lopte 10-5, u jednom trenutku bilo je 6-1, dakle malo su Primorjaši uspjeli stabilizirati svoju igru. 8 obrana ovdje stoji u statistici naših kolega, 8 obrana Popadića, 6 obrana Maura Ivana Čumranića, vratari vrlo dobri, jedan peterac propustili su igrači domaćih kod rezultata 3-1, Tim Brubnjak je propustio peterac, pogodio vratnicu, odmah na drugoj strani slijedila je kazna. 4 sekunde prije kraja prve četvrtine Mozara je zatresao mrežu za 4-1 i zapravo potpuno razbio neizvjesnost, ako je uopće i postojala neka neizvjesnost, poštovani gledatelji, u ovom dvoboju kojem Jug kontrolira zbivanja ovdje na Kantridi u prekrasnom bazenu, naravno, sportskog centra Kantrida. Sve je spremno za četvrtu četvrtinu. Dvoboja Primorja i Juga Adriatic osiguranja, kažem, još jedan derbi nas čeka danas, derbi kola između Jadrana i Mladosti, igra se u Splitu, Jadran prvi na ljestvici, Mladost treća, u 19.45 ta se utakmica igra na bazenu na Poljudu, prije nje snage će odmjeriti splitski klubovi Mornar i Poško 18 sati, a u Zadru domaći Zadar 1952. Dočekuje Medveščak u 18:30. Novo plivanje za loptu. Mozara sada vrlo brz. Osigurava napad. 18-godišnji juniorski reprezentativac Hrvatske. Mladić iz Korčule, podikao KPK. Treći put osvaja loptu za napad Juga na početku neke od četvrtina. Isključenje je sada kod domaćih. Van mora Niko Čubranić, njegovo prvo isključenje. Igrač više za Jug. Da vidimo pokušaj. Brani sada to Mauro Ivan Čubranić. Još jedna njegova obrana. Mladi vratar Čubranić. Tek mu je 17. Definitivno velika perspektiva pred njim, 197 cm visoki vratar, Igor Kinić daje mu puno povjerenja ove sezone. On to i vraća. Vratari
Primorja su na 30% obrana, sada na drugoj strani Popadić pokazuje zašto je on član zlatne reprezentacije Hrvatske. Brani šut izvana, odmah kontra gostiju, lopta pomalo sretno odbijena u ruke Jugaša, da vidimo akciju. Traži Kobešćak od Žuvele da napada prostor, da u napada prazna mjesta pred vratima, ipak obrana Primorja budna u ovim trenucima, ako su nešto propuštali u prvoj i u drugoj četvrtini, stabilizirali su taj dio igre donekle, popravili ono što su propuštali u prvoj četvrtini napose kada su nekoliko puta zaboravili jednostavno igrače Juga. Sada pokušaj ljevaka Terilea, nije pogodio. Popadić baca kontru. Kržić je s loptom, Kržić i Kržić siguran. Brzo plivanje Filipa Kržića, 10-4. Prvi gol još jednog reprezentativca Hrvatske. Filip Kržić, njegov otac Ognjen, dobro poznato vaterpolsko ime, naravno, jedan od trofejnih hrvatskih vaterpolista. Filip Kržić, 14. njegov gol ove sezone, 22-godišnji vanjski igrač Juga. Vraća prednost od 6 golova razlike za Jug Adriatic Osiguranje. Ovo je sada dvojice mladih igrača. Na jednoj strani Patrik Kolak, na drugoj Tin Brubnjak, da vidimo. Dobar gol, krasan gol Petra Muslima. Konačno je dočekao pravu loptu. Brzo reagirao, treći njegov gol Petar Muslim. Najviše pokušaja u redovima domaćih, treći gol i 6 pokušaja, dosta Muslim radio, trudio se pred vratima, izvlačio se s pozicije centra, tražio suigrača da uplivavaju prema mjestu na kojem bi se on trebao najčešće nalaziti. 3 pogotka, vrlo motiviran, najraspoloženiji igrač definitivno u redovima Primorja Erste banke. Smanjuje zaostatak na 5 golova razlike, 5 minuta i 20 sekundi do kraja utakmice na Kantridi. Napad je Dubrovčana. Da vidimo akciju, Kakaris na 2 metra, velikoj borbi, Kakaris, neće lopta prema njemu, vrijeme za napad polako curi. I curilo je vrijeme, nisu dobro odigrali ovo Jugaši, malo su se prekombinirali. Dok se Kakaris izborio za prostor, prilika je propala. Kakaris iznudio 3 isključenja, postigao je 2 pogotka odmah na početku. Grčki centar odradio svoj posao na visokoj razini. Pokušaj sada Primorja, dobra je zona pred vratima Juga. Morat će Brguljan šutirati i brani to Popadić. Luka pokušaj Brguljana, htio je lobati vratara gostiju, ali Popadić je visok vratar s rasponom ruku od 215 cm. Njega je vrlo teško prevariti s ovakvim pokušajem. Nova obrana Tonija Popadića. Prilika za Jug. Spustila se u zonu domaća momčad, ali nije bilo pomoći. Dok su se preslagivali, Hrvoje Zvono postiže svoj prvi gol. Mladi Zvono krasno je pogodio put, tako je, nije i Mauro Ivan Čubranić stigao niti podignuti ruku na najbolji način. Čubranić malo razočaran, ali šut je bio izvrstan. Osmi gol
Hrvoja Zvona u devetoj utakmici u prvenstvu Hrvatske ove sezone. 19 godina je Zvonu, nasljednik Mare Jokovića. U redovima Juga. Četiri su minute, nešto manje ostale do kraja utakmice. Napad je Primorja, Brguljan sada oklijevao sa šutom. Spor je ovaj napad i čitaju to gosti. Nije to bilo dobro dodavanje. Opet vrlo odgovorno od strane Jugaša, na čijim vratima je sada Ivan Jurišić. Još jedan vratar koji dobiva sve više prilika u redovima Juga, 19 godina. Branio i lani, ostaće zapisano da je u jednoj domaćoj prvenstvenoj utakmici čak bio i strijelac protiv Mornara, postigao gol sa svojih vrata, što se uistinu rijetko događa, naravno. Pokušao je sad da Zvono još jednom, snažan šut je, završio na vratnici. Kobešćak dao priliku igračima koji su manje igrali, naravno rezultat mu daje za pravo da odmori glavne snage za taj 11. siječnja kada će u Gružu Jugaši igrati protiv Sabadela. Sada vratica, odnosno Greda na drugoj strani. Kažem, protiv Sabadela Jugu treba pobjeda. Nedvojbeno. Da, momčad Vijeke Kobešćaka ima kvalitetu da pobjedi Španjolce. Vidjet ćemo hoće li to uspjeti. Novi napad Juga, bliži se vrijeme za kraj napada. Dobra je sada obrana, ipak pokušaj na 2 metra. Gužva pred vratima, novo isključenje i minuta odmora. Tako je, time out je pozvao Vijeku Kobešćak. Želi složiti ovu akciju s igračem više na 2 minute i 14 sekundi do kraja. 11-5, vodstvo je gostiju. Biljaka pred vratima, pod prekršajem. Mladi Patrik Kolak mu je spustio loptu, izvodio izlučenje. Matijas Biljaka, igrač koji može pokriti nekoliko pozicija u obrani. Naravno, vrlo čvrst, vrlo snažan Biljaka, momak rođen u Beču, porijeklom iz Nove Bile u Bosni i Hercegovini. Reprezentativac Hrvatske koji je se dokazao najprije u zagrebačkoj mladosti i onda osigurao transfer, dolazak u Dubrovački Jug, što je u svakom slučaju velika stvar za njega. Dubrovački Jug, kažem, najtrofejniji hrvatski klub. Svakom je sigurno čast igrati u Gružu. Da vidimo tog igrača više sada za goste. Dugo mahanje i dobra obrana. Bravo za mlade igrače Primorja. Dobar je blok bio, ostala je lopta ipak za goste koji sada griješe, gube loptu. Krasna reakcija obrani momčad Igora Hinića. Čini se da je Brubnjak bio taj koji je dobro blokirao šut gostiju. Ide napad na drugoj strani, minuta i pol do kraja utakmice, 11-5. Brguljan s loptom, Brguljan glavni organizator igre Primorja, sada Brubnjak, nema tu gola. Jurišić ima priliku povući napad, Brubnjak danas bez pogotka, njegova 4 šuta, prvi strelac prvenstva Hrvatske, ostaje na 28 golova u dosadašnjem dijelu prvenstva. Na drugoj strani Zvono sada prema 2 metra, ipak dobra je obrana, blok Primorjaša, ušli smo u posljednju minutu, nije uspio Mozara to iskoristiti. Nekoliko dobrih reakcija Primorja u obrani, biti će zadovoljan Igor Hinić s otporom koji je njegova momčad pružila
favoritima i Dubrovnika. Sada je obrana. Jurišić. Ne dopušta Jurišić da ga se tek tako prevari. Brza reakcija, brz rad ruku. Prilika za Jug da završi ovu utakmicu pogotkom i krasno je to odigrano. Krasan lob, još jednom plivanje kroz sredinu. Brojem 11, Patrik Kolak postiže svoj prvi gol. Lijepo je ušao u prazan prostor, dočekao dodavanje Hrvoja Zvone. Hrvoja Zvona, rekli bi u Dubrovniku, ja se nadam. Patrik Kolak, prvi njegov gol. Prebacio Čubranića, 18-godišnji Kolak, još jedan reprezentativac Hrvatske. 12-5. Jug je već odavno riješio pitanje pobjednika u ovoj utakmici. Ostaće još posljednji napad za momčad Igora Hinića, posljednje promjene. Suci Šketelić, Opić će dati znak za nastavak utakmice koja je ušla u samu svoju završnicu. Tako je, 15 sekundi je ostalo, sada već manje od 10. Odmah prekršaj, traže suci loptu, čini mi se minuta odmora. Da vidimo, tako je, minuta odmora, zatražio je Hinić. Pokušaj Igora Hinića da nešto nauči svoje igrače u ovim zadnjim trenucima. Pozdravlja ga sada Karlo Babić. Ipak čini se da je došlo do pogreške na zapisničkom stolu. Suci vraćaju vrijeme. Klupa Juga čeka da ta utakmica završi. Neki su problemi sa satom. Da vidimo. Da, minuta odmora je bila sudačka. 12-5. Sama završnica dvoboja koji je odavno riješen. 9 sekundi do kraja. Odmah visoki pressing Jugaša. Ne žele dopustiti još jedan pogodak domaćima, ali biti će tu prilike za šut. Lopta na 2 metra koja neće proći. Završen je dvoboj. Sigurna pobjeda momčadi Dubrovačkog Juga Adriatic osiguranja u gostima kod Primorje RT Banke, 12-5. Sasvim zaslužena pobjeda gostiju iz Dubrovnika. Kod domaćih 3 pogotka Petra Muslima. Da vidimo po statistici najprije. 20% realizacija, 25 pokušaja, 5 golova Primorja, 12-27, s druge strane 44% Juga, 11 izgubljenih lopti domaćih, 5 gostiju, 12 obrana vratara gostiju, 7 obrana mladog Maura Ivana Čubranića. Jasno od samog početka, nakon prvih 8 minuta bilo je 4-1, imali su Primorjaši priliku iz peterca smanjiti na 3-2, nije to iskoristio Brubnjak, odmah na drugoj strani gol Mozare za 4-1 i tu je bio kraj priče. Kažem, 3 gola Petra Muslima, najiskusnijeg u redovima Primorja, po jedan su dodali Kaster Ile, Niko Čubranić, a s druge strane u momčadi Juga dosta raznovrsnih strelaca, 2 pogotka Kakaris, Ivu Kojević, po jednom Fatović, Zvono Joković, Lazić, Krzić, Kolak, Žuvela i Mozara. Uz 9 obrana, 10 obrana Popadića, ispričavam se, i 12 mladog Jurišića. Sasvim zaslužena pobjeda Juga Adriatic osiguranja, 12-5 u Rijeci na Kantridi protiv Primorja Erste Banke. Toliko od nas za danas. Poštovani gledatelji, ostanite uz program Sportske televizije. Sutra na programu prenos košarkaškog prvenstva, uskoro i nova waterpolo uzbuđenja. Lijep vam pozdrav, do novog slušanja.